Vi smo donante strpljivi, nemojte se žuriti. Uz pjesmu Klape ćemo to prije će nam se obrati donante. Uz par prigodnih riječi, Ante, donante izvolite. Poštovana gospodo, dragi prijatelji i ljubitelji svog hrvatskog naroda. Izgleda da sam najstariji od vas. Izgledao sam stajati i na nogama. Nisam se gurao među čelnike, među političara. Ja kao seoski župnik želim kazati ono što je rekao na dan smrti prvi čovjek, najveći čovjek Hrvatske iza Stepinca, a to je bio gospodin Tuđman. Dragoj i ožalošćenoj obitelji poginulog hrvatskog junaka Josipa Jovića, kako izraziti sućut kad bol nadilazi sve što možemo očutjeti? I kako reći da s vama tugujemo kad se domovina ponosno guši u suzama za junakom? Vaš je sin postao prvomučenikom ozdravljene hrvatske slobode, te mu je ime već upisano među one koji narod ne zaboravlja. Ne može se reći da je kratko živio, kad mu je cijel život pretočen u život neumrle Hrvatske. Dok su nam oči zajedno s vama pune suza koje ne pokušavamo sakriti, jer te suze za junako zalijevaju snagu hrvatske mladosti, da sva bude junački spremna za žrtvu, poručuje vam u duhu Uskrsa, koji je po vašem Josipu za sve nas postao veliki petak. Ne plačite, jer vaš sin živi. Živi ne samo u Bogu koji, kako kršćani vjeruju, žrtvu svakog pravednika pridružuje Uskrsoj smrti Kristovoj, nego da također u svima nama kojima vaš Josip od sada svijetli, da ga slijedimo. Živi u hrvatskoj slobodi na kojoj sada i jamstvo njegove krvi. Budite zajedno s cijelom Hrvatskom u svojoj boli beskrajno ponosni. Vaš dr. Franjo Tuđman, predsjednik Republike Hrvatske. Da se ovo ne zaboravi, napisano je u ovoj knjizi. Poštovana gospodo, a sada ćemo se pomoliti. Ustat ćemo se svi na noge svoje, kad sam mogao stati moliti. Molit ćemo onako kako nas je naučio dragi Isus. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodine Bože, tražimo Tvoje milosrđe, skršćansku ljubav koja tek tinja u nama. Dostoj se blagosloviti nas ovdje okupljene, naše članove obitelji po cijeloj domovini, blagoslovi i ovaj zna ovu sliku, ovu zastavu pod kojoj je umro naš Josip Jović. Neka bude u našim srcima. Ponesite to i nosite i u svojoj kući kažete svojoj djeci i kad radite, i kad idete na počinak, i kad sjedete, i kad jedete, i kad se rastajete, uvijek kažete Bog i Hrvati. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ja sam je gledao u svitanje dana, u tihim noćima od zvijezdanog sna. Rumenim sudonima ona me ljubi, sa ovim kolima i
Ona je ljubav koja ne može proć. Ja bih ugledao sunce kad bih ugledao nju. Ja bih imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam je gledao svitanje dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna. Rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i bezgrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnima lovima ona me više, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bih ugledao sunce kad bih ugledao nju, ja bih imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj.